Samo je rat u Bosni i Hercegovini znači, znači dosta, znači dosta. Porucu čitavu ostavio je veći utjecaj zato što je stara izgubila brata i šta ja znam. Otvore, zatvore i da se naravno žrtve sve koje su pobijene, da se pronađu i da se nađu u svoj smiran. Ovdje se ne živi samo da bi se živjelo, ovdje se ne živi samo da bi se umrlo, ovdje se i umire da bi se živjelo. Moja životna želja je da prvo postanem dobar čovjek.